Da sam ja predsjednik, prvo bi pomogla ljudima koji nemaju gdje da stanuju. Prvenstveno gladan narod treba nahraniti. Stvarno je omladina naša zapostavljena ponovno. Ja da sam predsjednik, ja ne bi uvozila radnike, ko što veli, da će radnike uvoziti. Ja bi napravio samo jednu stvar. Svi moji saradnici, od dna do na vrh, ne bi bili stariji od 30 godina.